takva je moja sudbina. Treće mjesto, evo ide prema podiju, Vedrana je Močibol. Bravo Vedrana, rekao si da je to stop motocikl. Stop motocikl, Vedran Močibol ove godine vozi za motoklub Križevce. Antonio Čiko! I prvo mjesto i veliki pljesak za dvostrukog i novog prvaka Hrvatske 2022. u klasi 600, Vajcan Lori! Lori! Dobro su ti dali ovo ime. Takav spektakl. Da, dobio ime po Lorisu. Papirosiću. Papirosi. Čestitke, odlična je bila utrka, borba za drugo, treće mjesto. Drugo mjesto, Dilenardo Davide na KTM-u. Imamo pobjednika današnje utrke, to je Karlo Gršić. Motoklub Križevci također na Kawasaki u pobjednik i naravno ostaje sve neizvjesno, jedva čekamo sutrašnju utrku. Ovo bit će to napeta noć za sve njih, radim se da će se dobro odmoriti, naspavati, pripremiti. Za sutrašnju utrku danas očekujemo ovdje zaista spektakl, a mi... Da su se dva vozača prebrojala u današnjem danu. Prvo Tulić, pa sada evo Dilenardo. Dobro, očisti se tako me. Evo Vedran Močibol za treće mjesto, vrlo zadovoljan, vidim da... Nijeko je zauzeo svoju poziciju sa svojim kupacima. Se makno. Mislim da neko produžio u jedinici. Vidimo da je Zoran Salopek ovdje, na zastava, Rijeko je ovdje, Rijeko je ovdje, ko nam nedostaje. Netko je ne zna produžio, čini mi se da je produžio ravno u zavoju, čekam još signal hoće li trebati kolektivne pomoći prema gore. Većina ih je ovdje, ko nam nedostaje, sada ne mogu ovdje, Dragan Đupić je ovdje, Rumenović je ovdje, Rose Šećić. Ko nam nedostaje da vidimo... A u klasi 10, Salopek, Šukurma i Šećić. Oće uzeti pehane. Molimo sve vozače da dođu na podi. A nije ako su te pod svojom zastavom pre. Zoran Salopek. Kako ako? Pa je, ja mislim da sam je pod svojom. Dijamantna kaciga Zoki, jel tako? Dijamantna. E, konačno! Tako je! Znači... Da, ne može, nedostižan više, ne može jer je bilo prije ove utrke 32 boda definitivno je, evo, potvrdio sam. Dijamantna kaciga, tri puta zlatna kaciga, sada dijamantna kaciga, pa to rijetko tko doživi, tako da evo jedan veliki, veliki aplauz za Zokija Salopeka. Stjepan Peršinjač je predsjednik HNS-a dodijelio nagrade, Stjepan Peršin, klasa 9, treće mjesto, s desne Dumbović. Drugo mjesto, Davor Grgan, motoklub Požega Promet. Prvo mjesto, domaći vozač Jakoslav Pavelić, MK Sokol Požega. Vidimo odmah na klasu 10. Ajde, Mario, jesi nas izopinu. Može, 1000, klasa 1000. Ajmo,
Pozivamo klasu 1000 da dođu čim prije do staze da možemo krenuti s obzirom da malo kasnimo sa klasa 10, treće mjesto, Šečić Edin. Edin Šečić Edo, dakle treće mjesto, drugo mjesto je Jovan Šukurma, Big Bike Racing. I prvo mjesto klase 10, Dijamanta Kacika, Salopek, Zona, Motoklub Kladnar. Veliki pljesak za najbolje iz klasa 9 i 10, a mi pozivamo 1000 da dođe ovdje, ali pozivamo i 9 i 10 da pokupe svoje motocikle, svozimo nam jutrka trava, sat vremena sve skupa, da možemo dalje rastaviti stići i odvesti još sve što nas čeka. A imamo tri utrke, još 1000 SST, pa onda ove brze klase 1, 2, 3, 4 od Pajnera. I još ćemo moto. Super moto, dakle sad... 1000 super stok, se mole da dođu u pred start, kreće sada najzanimljivija utrka dana, 1000 SST. Što kad krećemo, ne znamo čim se složite, krećemo. Bravo, dobro, vidimo vas. Biće tu, biće tu fajta. Gršić, on se ovo. Da, opet je tu. Tako mrče ove zvijeri. Sada će vozači zauzeti svoje startne pozicije, nakon čega kreće utrka koja traje 16 krugova. Slavenko, 16 krugova spektakla. Otprilike koliko to je, na 12 minuta. Imamo još nekoliko sekundi do starta ove utrke, svi se pozicioniraju. Napetost je na vrhuncu. Najbrži nam je bio na trenizima Antonio Marić, čini mi se da je imao najbolje vremena, vidjet ćemo i na startnoj poziciji broj 1. Tiče prvenstva, Boris Vatla i Davor Marinčić još ovdje mogu. Da, nevjerovatno pogled koji je već razmak je napravio. Leti, leti Marić. Antonija Marić. Bulat. Evo da je ovo četvrti krug bio. Tako je, 12 kruga. Problem je rješen i na semaforu. I sada bi trebao smanjiti tempo. Marinčić na drugu poziciju. Posljednji, dobro, vidim. Posljednji, tako je, posljednji krug, evo ga. Znači Antonio Marić u posljednjem krugu. Utrke, Antonio Marić! Velika pobjeda, bravo Antonio! Hrabro do kraja, gaz do daske, što bi se reklo, i zaista zasluženo. Marinčić, Bulat i Vadla. Kakva je tu situacija? Marinčić dolazi, drugi, Bulat, treći, Vadla, sedmi. To sada u poretku. Još je Vadla napred, četvrti. I drugi, godova će imati. Oh,
Ja sam sa dva po skoro radio. Mi svi vjerujemo, ljudi. Novi rekord staze, 42-200. Pa starta, lijepem ti mamu, neš mi jeba. Bravo. Ja sam odličan si, ne znam ali si odličan. Radić dodjeljuje nagrade najboljima iz klasa 1000 SST i Big Boys. Alo. Nagrade će dodjeljiti Darko Radić iz Autocentra Radić. Možemo, evo dobili smo signal. Treće mjesto Big Boys. Evo prvo Big Boys. Buterino je Zoran. Buterin Zoran, treće mjesto Big Boys. Evo ide Zoran Buterin brzim korakom. Idemo, dečki, moramo brzati, sjećamo da kasnimo sa satnicom. Treće mjesto Buterin Zoran, evo penje se na podi. Možemo dalje, Dragoslav Perišić, motoklub Sipra Požega. Drugo mjesto kod Big Boysa. Veliki pljesak za naše Gule! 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 Hvala. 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 Hvala